Krenut ću sad, idem na put jer prijatelj me čeka moj. On dobar je tako, ja volim ga jako jer Medo, maleni Medo, zove se Puk, vole ga pčelice, smiješi maleni Medo. Posvuda prevrće medene košnice, on uvijek vodi me u pustolovine, zabavno sve je sa njim. I kada sam sam, kada strašan je dan, na njega mogu računati, znam, jer Medo, maleni Medo. I ne brinite, on uvijek snađe se, Medo, maleni Medo. Moj medvjedić Puk, smiješi moj medvjedić Puk. Nove pustolovine medvjedića Vinija Pua. Glasove posudili Ranko Stojić, Luka Peroš, Ivo Rogulja, Željko Šestić, Aleksandar Cvjetković, Aleksandra Naumov, Hana Hegedušić, Branko Smiljanić, Željko Mavrović i Sven Medvešin. Prijevod Ivanka Aničić. Režija sinkronizacije Zrinka Matijević Veličan. Tonska obrada Projekt 6 studio.